Dakle, Radio Busovača je bila prije utakmice razgovarala sa predstavnicima ekipa veteranskih Bijeljine i Busovače i poslušajmo šta su nam izjavili koordinator ekipe Bijeljine i trener ekipe Busovača. Radio Busovača nalazi se na gradskom stadionu ovdje kod nas ispod Carice u Busovači. Očekujemo početak jedne revijalne prijateljske utakmice između veteranske ekipe nogometnog kluba Busovača i veteranske ekipe iz Bijeljine. Sa mnom je u društvu gospodin Slaviša Vujić iz Bijeljine, inače koordinator za veteranske selekcije u Bijeljini. Moje odmah prvo pitanje, kako je došlo do ove suradnje sa ekipom Busovača? Prije svega da vam zahvalim na poziv što ste mi pozvali da kažem koju rečenicu o ovoj saradnji. Saradnja je došla pošto smo ja i gospodin Jozo Lašta dugogodišnji prijatelji i saradnici iz bivšeg izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Znači, tako smo se, znamo se dugo godina, ali eto, nismo se imali prilike da se družimo na ovakvim utakmicama, ali igrali smo prije par godina jednu utakmicu kad sam ja bio predsjednik područnog, odnosno županijskog saveza Bijeljina između Bijeljine i ovoga srednjebosanskog kantona, i ovu kup regija. Tako da smo bili jednom, ali nismo igrali na ovom stadionu, nego smo bili u Vitezu. Kada ste posljednji put bili u Busovači? U Busovači nisam nikad bio. Ovo je prvi put da dolazim u Busovaču, ali sam prolazio, ali nikad nisam skretao i svraćao. Koristim još priliku. Kako ste proveli današnji dan do utakmice? Da, super, dočekao sam nas izvanredno, bili smo u hotelu, znači ja smatram da fudbal treba da spaja i da se ljudi druže i kad ne budeš to što si bio, da možeš nekog da pozoveš da kažeš, ej, možemo li popiti piće, kafu i to. To je cilj, bar ja mislim, smisao života, a ne samo fudbal. Za prognozu, poslije utakmice kako će biti, ko će preživiti, to ne Svi znamo. Svi ćemo preživiti. Ali samo jedna, kako će biti na terenu? Pa svako voli da pobjedi, znači igramo da pobjedimo, znači tu nema ni popuštanja ni milosti, znači igramo, nema smisla igrat ako se ne pobjedi. Ja kažem, uništit će fudbal Bosne i Hercegovine 3-3, to ako se ne iskorijeni neće imat ko da gleda utakmice. Hvala Slaviši, sa mnom je i Dragan Laštro, kapetan ekipe Busovače. Dragane, šta ti očekuješ od današnje utakmice? Vidimo da gosti hoće da pobjedi. Pa normalno, evo, kao i što kolega reče, da svaki igra da pobjedi, jel? Tako ćemo i mi danas igra da pobjedimo, a poslije utakmice vidjet ćemo kako će se rezultat biti. Sam da dodam, to jest vrijednost svakog sporta, pogotovo sad nas veterana, znači kad se igramo za bodo, evo sad se igramo da se družimo, da poslije emocije, sve one što smo prije 20 godina doživljavali, sad malo to, kao veterani, malo sad to malo drugačije gledamo i jedni smo protiv drugi igrali, evo već su neki rekli, igrali su tu za Kiseljak, igrali su neki u Zenici, pa je već malo te dojmo sabiramo, ali poslije će utakmica će to još ljepše. Obzirom da znam, naravno, siguran sam da će biti dobri domaćini i da će noćas također nakon utakmice druženje postići u redu. Šta ti misliš o utakmici poslije utakmice? Pa to je ono što mi najviše čekamo, svi. Normalno, ovdje na sportskom terenu ćemo se dati sve od sebe, ali onaj maksimum je poslije će biti svega toga. Hvala lijepo, želim vam puno uspjeha. Hvala, hvala i vam. Nakon utakmice OFK Lugovi Bilalove CPU, ekipa Radio Busovače razgovarala je sa najboljim pojedincem susreta s Lušijom i sa predsjednikom kluba Mujom Prosijanovićem. U slačionici se nalazimo nakon uspješno odigrane utakmice. Bod je ipak velika u kuća. Razgovaram sa Muamerom Lušijom, strelcem ovog izjednačujućeg pogotka 3 minuta prije kraja, kapiten ekipe. Šta reći o današnjoj utakmici? No, ništa, mislim da smo se trudili, znači maksimalno smo se svi zalagali. Znači od prvog starta, znači kad smo krenuli utakmicu, imali smo neki problema u klubu, mislim malo smo se na poluvremenu pririješili, ali to smo sve znači pripravili i u drugom poluvremenu smo znači pokazali jedan maksimum koji ćemo pokazivati u budući na svim ostalim utakmicama. Htio bih se prvo zahvaliti znači svojim suigračima koji su također davali znači maksimum od sebe i mislim da je ovaj bod zaslužen. Hvala vam čujemo. Još jednom da čujemo atmosferu slačionice.
Nakon utakmice OFK Lukovi, Bilalova CPU 1-1, razgovarajmo i sa predsjednikom fudbalskog kluba OFK Lukovi, gospodin Mujo Prosijanović, inače moj i kolega u Sportskom savezu, potpredsjednik Sportskog saveza općine Busovača. Na početku, Mujo, iskoristit ću priliku samo da upitam kako ste vidio današnju utakmicu. Pa da vam mogu reći, ekipa Bilalevca CPU je dosta iskusna, to su igrači 35-6 godina i tako i prošli mnoge klubove, Fojnica, Kiseljak i tako, to je jedna iskusna ekipa. Međutim, mi imamo mladost, u mene imaš od 17 pa do 22 godine su u mene maksimum, najstarije igrač. Tako da sam prezadovoljan sam ponašanjem momaka, igrom i tako to bilo, je tu malo neki sitni čarke, ali to je... U žaru borbe sve je dozvoljeno, naravno. Sve je to u sportu dozvoljeno i tako to. To je zahvalio svojim rukometašima, iskreno, i da vam kažem kompletno službenim licima Nogometnog saveza, SBK, KSB, koju posebno glavnom sucu, a i pomoćnim koji su stvarno korektno obavili. Mislim da nema zamjerke ni gostujuća ekipa, a ni mi posebno nemamo zamjerke. Ostala su još dva kola, tako da gledam. Tako, u ovoj prvoj sezoni OFK Lugovi, kako Mujo ocjenjuje čitavu ovu sezonu? Pa da vam kažem, mi smo na staranju nečega novoga u našoj lijepoj općini Busovača, mladog kolektora koji već 7. godinu korača, gdje smo prošle godine, mi sad stvaramo od kadeta, ovi su 90% momci su iz kadeta prošle godine, gdje smo osvojili drugo mjesto, jedno od najuspješnijih, mislim da je NK Busovača dva puta bila prva sa kadetima, evo mi smo vice prvaci bili prošle godine i na ovoj generaciji će se osjetiti sigurno, će grad Busovača i građani Busovača gledati dobar nogomet sa naše strane u narednim godinama. Mislim, sad idemo narednu nedelju u Jajce, tamo se idemo nadigravati i posljednje kolo ovdje nam dolazi Karaula. I još jedno pitanje na kraju, kako se osjećate ovdje na stadionu NK? Kao u svojoj kući. Kao u svojoj najljepšoj. Hvala, mislim, ja se nadam i da ću sarađivati sve dok mi gore ne riješimo u Loma tu stadno pitanje, da ćemo ovdje sarađivati i mislim da su ja sa njima prezadovoljan, a i oni su sa nama i zadovoljni, mislim prezadovoljni sa svim i tako i ovim prijateljskim našim susretima. Moramo još ovo zbližiti, mislim da bi OFK Lugovi trebali da budu jedno stablo NK Busovači, jer da naš, ja imam sad dva nogometaša koji igraju u Fojnici, imam još za dvojicu nogometaša koji je zainteresovan Fojnica i Kiseljak i tako tu, ali ja bih volio da oni ovdje, jer ovo je naša čača, ovo je naša Busovača i tako tu. Eto je. Nakon ovog velikog uspjeha mladi košarkaša Busovače, poslušajmo atmosferu koja je vladala u autobusu nakon povratka iz Posušja i pobjede od 60:41, te nakon pobjede nad Mostarom 95:43 atmosfera iz slačionice. Ajmo čula, ko je? Ko je najbolji? Busovačan! Plaži mrdaj mokrim telom, prskaj iza sebe, prskaj desno, to je samo voda, ja te nikad ne bi zezno. Na kraju velike pobjede 95-53 protiv ekipe VKK Mostar, u slačionici smo, ekipe, pobjeda 14. po redu
I ovako idemo redom. Ahmed Zeben. A šala, ovo je bila utakmica, šala, nema šta reći. Hvala, Farid Nešlić. 15-ka me krosnu. Rusmir Neslanović. Ovo je bila utakmica koji su mnogi oborili svoje rekorde karijeri. Muhamed Posjanović. Ma ništa, najbolji su. Tomislav Puljić. Pozdrav, mam tatu. Igor Tomas. Nema šta, otresu. Denis Milinović. Ja zamislam da će on biti sljedeće sezone još bolji, već što sad bilo. Luka Marković, rekord karijere je 7 plina. Rekord karijere, nimam više ništa. Dejan Vidu Šara u pleni opet. Igrao smo fenomeno. Prvi pleni, Tihomir Jovanović. Najbolja utakmica. DJ Antox. Trojka. DJ, šta možeš reći? Nemam ništa reći, nemam riječi. Nemaš riječi, pozdrav čovjek. Marko Čavara. Super utakmica i kraj sezone i uspješno. Kenan Zulić. Pa, ja zadovoljan sam danas utakmicom i mislim da smo trebali otići na državno prvenstvo, ali Sarajevo nas je zafrkavalo. Idemo još jednom pozdrav za sve naše drage slušatelje.